Dobar dan, dobrodošli na YouTube kanal Kulturnog centra Novog Sada. Za one koji me još uvek ne znaju, ja sam Jelena Todorović-Lazić, doktor političkih nauka, naučni saradnik Instituta za političke studije iz Beograda. Današnja tema, kao i tema sljedeće tribine, odnosno sljedećeg meseca, će se nastaviti ovo u dva dela. Kao što vidite, stoji prvi deo, dakle partije zelenih u Srbiji biće podeljene na dve tribine. I sad ovako kad se kaže tema, običan posmatrač, običan građanin Srbije pomisli šta ima da se priča o toj temi dve tribine, odnosno kad svi znaju da partije zelenih u Srbiji nisu baš medijski reprezentativne partije. Odnosno, građani Srbije uglavnom ne znaju za njihovo postojanje ili su načuli da oni postoje, ali opet u svakom slučaju je dilema otkud materijal za dve tribine, za jednu tako na prvi pogled temu koja može za 10 minuta da se ispriča po, kažem, mišljenju većine građana Srbije. Ja sam bila na sličnom stanovištu dok se nisam uhvatila u koštac sa ovom problematikom, a bila sam inspirisana jednim delom kad sam pisala svoju doktorsku disertaciju, gde sam se bavila, kao što neki koji prate redovno znaju, javnom politikom zaštite životne sredine. I samo u jednom delu se dotakla aktera, jednih od aktera zelene politike, odnosno zelenih partija. Ali kasnije, kažem, tačnije prošle godine, sam došla na ideju da se bavim proučavanjem ovom tematikom i iznenadila se koliko je zapravo bogata zelena scena u Srbiji. I onda sam rešila da to napravim u vidu jednog naučno-istraživačkog teksta, ali i da predstavim široj publici u vidu ovih tribina. Dakle, današnje partije zelenih, partije zelenih kakvih danas poznajemo, su uglavnom nastale kao naslednice, ne uglavnom, nego skoro sve su nastale kao naslednice nekadašnjih ekoloških pokreta. Dakle, i partije zelenih u Australiji, gde su zapravo nastale prve partije, dakle nije bila Evropa tlo gde su nastale prve partije zelenih, to je ipak bila Australija, Tasmanija i Novi Zeland, dakle taj deo sveta. Ubrzo zatim su i u Evropi nastale partije, ali kažem, bilo za te partije, bilo za partije u zapadnoj Evropi i skandinavskim državama, koje su bile sledeće, dakle, po vremenu nastanka partija, bilo ove naše partije u Srbiji, o kojima ćemo danas i sledeći put govoriti, sve su one imale za svoje preteče neke zelene ekološke pokrete. E sad, ti zeleni pokreti spadaju u jednu širu grupu novih društvenih pokreta. To su, napravit ću malu digresiju, dakle, neću gnjaviti danas previše sa novim društvenim pokretima. Novi društveni pokreti su nastali sredinom 20. veka, tačnije 60-ih godina 20. veka, i to su, za razliku od onih prvobitnih društvenih pokreta koji su nastali tokom industrializacije, ovi pokreti su nastali sa napretkom tehnologije, odnosno sa ulaskom u postindustrijsko društvo. Koji su to pokreti? To su dobro poznati mirovni pokreti, zatim antinuklearni pokret, čuveni studentski pokret iz 68. godine, pa i ekološki pokret koji je nastao početkom 70. godina, ove prethodne su dakle u 60. nastali. Takođe, i tu možemo pomenuti i feministički pokret koji nije nastao tada, ali je svoju radikalnu varijantu doživeo upravo u tim godinama. I na kraju i oni pokreti koji su usledili nakon tih 60-70 godina, a to su globalistički i antiglobalistički pokreti, dakle to su ovi najnoviji među novim društvenim pokretima. Dakle, videli smo zapravo taj put, samo sam htjela da ukažem period i otprilike poreklo tih nastanka tih zelenih pokreta. Ono što je interesantno jeste pitanje koje se postavlja, da li ekološki pokret koje se postavljalo, zapravo koje se danas više ne postavlja, da li te nove organizacije koje su proistekle iz zelenih pokreta ispunjavaju kriterijum da ih doživljavamo, odnosno da se deklarišu kao političke stranke. Zašto je važno ovo pitanje? Zato što su ti pokreti, kada su nastali, znači u tom prvom periodu, su imali jedan primarni cilj, a to je da se skrene pažnja javnosti na akutne probleme u vezi sa zaštitom životne sredine. Ova dilema je vrlo brzo razrešena zato što su ti pokreti, odnosno novonastale partije iz njih, vrlo brzo ušle u neke institucije vlasti, tačnije najpre su ušle u parlamente i to konkretno se desilo prvi put u lokalnom parlamentu u Škotskoj, da je jedan predstavnik novih zelenih partija ušao u lokalni parlament. A vrlo brzo nakon toga su predstavnici zelenih partija počeli da budu i sastavni delovi vladajućih koalicija, odnosno da imaju predstavnike u nekim vladajućim koalicijama. Naravno, govorimo o Nemačkoj i o nekim drugim državama skandinavskog podneblja, ali suština je da više nije bilo te dileme da li su oni političke stranke ili nisu, odnosno da li mogu da budu političke stranke ili ne. Iako je taj zeleni spektar ideja i zeleni spektar vrednosti koji ove partije propagiraju, samo u jednom segmentu su ekološki. A uglavnom se zeleni pokreti i zelene partije svrstavaju u jedan širi korpus organizacija koje imaju socijaldemokratsku orijentaciju. Dakle, neke su malo radikalniji, ali suštini im je, neke su umereniji, neke su radikalni, zajednička im je ta socijaldemokratska orijentacija. Dakle, to je vrlo važno naglasiti, zato i danas imamo vrlo često koalicije u tim državama u kojima su te partije dobijaju dosta glasova i u kojima učestvuju u vršenju vlasti. Imamo koalicije radikalno, odnosno zeleno-levičarskih koalicija. Dakle, oni su im nekako najbliži po toj, kažem, socijaldemokratskoj orijentaciji. Danas je, naravno, široko prihvaćeno stanovište da ekologija, pitanje zaštite životne sredine, ima veliki politički potencijal. Kako se to manifestuje? Pa manifestuje se i na taj način što je pravo na zdravu životnu sredinu postalo jedno od osnovnih ljudskih prava. Dakle, samim tim što je to jedno od osnovnih ljudskih prava, životna sredina nesumnjivo predstavlja opšti interes. Kao takva, ono što je opšti interes, naravno vremenom javlja se i politički interes za tu oblast, pa nam se onda kao ključni nosioci takvog političkog interesa, odnosno interesa kao takvog, javljaju političke stranke. Konkretno zelene političke stranke, ali ne nužno samo zelene stranke, već vidjet ćemo da i mnoge druge partije imaju ekološke delove u svojim stranačkim programima. Ali zelene političke stranke u svojim programskim dokumentima ističu osnovna načela zaštite životne sredine, koja su za njih glavna načela zaštite životne sredine, ali ne ističu samo načela, što se od njih i očekuje naravno, nego ističu i svoje potencijalne ekološke politike koje bi one sprovele kada bi došle u situaciju da budu deo vladajuće koalicije u nekoj od država. To je slučaj sa partijama zelenih u gotovo svim, ali recimo možda ne u svim, ali u većini zapadnoevropskih skandinavskih zemalja. Dakle, one imaju vrlo razgrađene programe i samih ekoloških politika u svojim osnivačkim dokumentima, partijskim dokumentima. I zašto je to važno da partije imaju razvijene ekološke politike koji bi se držale, kažem, ukoliko bi došle do vlasti? Zato što kada je reč o životnoj sredini, to je jedna javna politika koja istovremeno utiče na više drugih javnih politika, ali i mnoge javne politike utiču na nju. Ta međupovezanost se oslikava na sljedeći način i u sljedećim politikama. U onim politikama koje se odnose na industriju, poljoprivredu, zatim vodoprivredu, energetiku, transport, kanalizaciju, urbani i ruralni razvoj, snabdevanje, zdravstvenu zaštitu. Ali također ima uticaj i na obrazovanje, siromaštvo i stanovanje. Dakle, životna sredina mora da se posmatra uvek i isključivo u odnosu sa svim ovim javnim politikama. Zato je važno da partije koje pretenduju da budu u vlasti imaju razrađenu unapred ekološku politiku i da bi kasnije mogle takvu politiku i da sprovedu. Za razliku od partija zelenih iz zapadne i severne Evrope, odnosno skandinavskih država, zelene političke stranke, odnosno zelene opcije u Srbiji, ne može da se kaže da imaju taj ekološko-politički kapacitet, odnosno nemaju razvijen ekološko-politički program. Šta to znači? Znači da imali smo prilike, a o tome nešto kasnije ću detaljno govoriti, da vidimo da su neke od zelenih partija i delovi vladajuće koalicije. Međutim, konkretno njihovim delovanjem, višegodišnjim delovanjem i postojanjem u toj vladajućoj koaliciji nije se videla ikakva promjena u ekološkoj politici. To jest, oni nisu imali razrađenu ekološku politiku koju bi kasnije sprovodili, pošto im se definitivno pružila prilika da budu deo vlasti. Sad, pitanje je da li taj jedan mandat koji oni imaju može mnogo da utiče na promjenu ekološke politike, ali čini mi se da građani naše zemlje nisu uspjeli da vide ikakvu ekološku politiku koju bi ta konkretna partija, o kojoj, kažem, ću govoriti kasnije, je mogla da im da primjer. Dakle, zato navodim ovo kao nešto što je važno i što bi svaka iole partija koja ima dovoljno moći i rezultata trebalo da drži do toga da ima razgrađenu ekološku politiku pre nego što dođe do vlasti. A posebno ukoliko je već došla do vladajuće koalicije, kao što je, kažem, to slučaj sa ovom strankom. Za razliku od neke druge, dakle, u Srbiji je u jednom trenutku bila još jedna partija zelenih u parlamentu, nije bila u vlasti, ali je bila u parlamentu, tako da za nju ne mogu da kažem da li ona ima razgrađenu ekološku politiku, jer ga nismo videli na delu, da li postoji ekološko-politički kapacitet. Ali za ovu jednu konkretno znamo da je već duži niz godina u vladajućoj koaliciji, ali da se ekološka politika nije značajno promenila. Tačnije, ne vide se efekti njenog prisustva u toj koaliciji. Ono što sam malo pre napomenula jeste da danas ne možemo da govorimo o tome da samo partije zelenih propagiraju ekološke programe, već i ostale takozvane mainstream partije imaju, kažem, deo svog stranačkog programa koji se odnosi na zaštitu životne sredine. Takvi ekološki programi, delovi programa služe da bi se pokazalo javnosti da stranka jeste moderna, odnosno da joj je stalo do ekoloških problema, a videli smo da je ekologija jedan opšti interes i da je to vrlo važno jedno od ljudskih prava. Tako da zato se svaka stranka trudi da sebe predstavi kao onu koja vodi računa o ekologiji. Međutim, profesor koji predaje političku i socijalnu ekologiju na Fakultetu političkih nauka, Darko Nadić, tvrdi u nekim svojim tekstovima da prosto takva politika može voditi jednoj vrsti zloupotrebe ekologije od strane politike. Šta to znači? Znači da je svim mainstream političkim partijama cilj da, naravno, pridobiju članove, simpatizere, glasače na izborima i da iskoriste deo tog ekološkog programa da bi dobili nove glasače. Dakle, jedan od potencijalnih razloga je zašto partije zelenih ne dobijaju više glasova je što im mainstream partije odvlače glasače time što ubacuju u svoje predizborne programe delove koji se odnose na zelenu, odnosno na zdravu životnu sredinu. Dakle, te partije dobijaju glasače, dobijaju i na izborima prolaze dobro, ne nužno zbog tih tema, ali prosto jedan deo ljudi su privukli zbog toga. A onda problem nastaje kada te partije postanu deo vlasti, odnosno nakon usvajanja političke vlasti, ta stranka najčešće odustaje od svog ekološkog programa, onog predizbornog programa, u ime ekonomskih, najčešće ekonomskih ili nekih drugih političkih interesa. Za većinu stranaka koje postoje na domaćoj političkoj sceni, partijskoj sceni tačnije, možemo da kažemo da su prihvatile zaštitu životne sredine kao jednu od modernosti načelno u svojim programima. Jedino čak, i one su uglavnom levičarske i umerene orijentacije, jedina partija koja odstupa, a koja je imala pre svih partija deo u svom stranačkom programu koji se odnosi na zelenu agendu, odnosno na zaštitu životne sredine, jeste, verovali ili ne, Demokratska stranka Srbije, koja pripada jednoj desničarskom delu te partijske scene, ali, kažem, možemo da kažemo da je ta stranka bila ranije moderna u odnosu na ostale partije na domaćoj partijskoj sceni. Pre 1990. godine i održavanja prvih višestranačkih izbora u Srbiji nije bilo formalno pravnih uslova da postoje bilo koja druga partija, osim jedne vladajuće partije, komunističke partije, i to je jedan od razloga zašto partije zelenih nisu nastale ranije u našoj državi. Ali to jeste dobar razlog, međutim to ne znači da nisu postojale i ranije preteče zelenih partija, poput zelenih inicijativa, ekoloških inicijativa i pokreta, koji su čak i tada otvarali pitanja, neka ekološka pitanja, poput odbijanja nuklearne energije. Nakon osnivanja prve zelene partije, a to se dogodilo 1990. godine, usledilo je osnivanje desetina drugih zelenih stranaka u narednim decenijama. Znači, u poslednjih 30 godina mnogo zelenih partija je osnovano u Srbiji. To je ono što je, kažem, mene fasciniralo, iznenadilo i dodatno motivisalo da se bavim ovom problematikom. Kada je reč o partijama zelenih u ostalim postsocijalističkim, odnosno postkomunističkim državama, interesantan je podatak da su ove partije u ovim državama vrlo brzo nakon osnivanja uspjele da uđu u nacionalne parlamente. Dakle, i u tim državama također nije bilo mogućnosti da postoje partije do kraha komunizma, ali, kažem, za razliku od naše države, u tim državama su ove partije nekako lakše, jednostavnije došle do nacionalnih parlamenta, a u nekim državama su čak i bile deo vladajućih koalicija, kao što je slučaj nama bliskih država, bliskih geografski, ali i politički, poput Rumunije i Slovenije, ali i nekih drugih postkomunističkih država, poput Estonije, Letonije, Litvanije ili čak Gruzije. I ovdje bih dodala jednu malu napomenu. Dakle, imamo posljednji primer iz naše susedne bivše države, iz zajedničke države Hrvatske, primjer sa prošlogodišnjih parlamentarnih izbora, gde je zeleno-leva koalicija uspela da osvoji čak 7 mandata na tim parlamentarnim izborima. U međuvremenu se deo koalicije raspao, odnosno dve stranke su izašle, pa je ostalo 5 mandata, ali naravno, one nisu deo vladajuće koalicije. Zašto ovo pominjem? Zato što je takva koalicija, zelena koalicija, na sljedećim lokalnim izborima koji su se ove godine odigrali, imala pobedničkog kandidata za gradonačelnika Zagreba. Dakle, gradonačelnik Zagreba pripada zelenima. I to je ono, hoću da ukažem na dostignuća zelenih u regionu. Dakle, možda se treba ugledati i kretati u tom smeru, jer nije nemoguće. Dakle, koliko god izgledalo da postoje razne prepreke za to, nije nemoguće, jer nam taj najsvežiji primjer, kažem, iz političkog, odnosno partijskog života, partijske scene Hrvatske, nam daje za pravo da možemo da verujemo da su takve situacije moguće i u našoj državi. Nakon završetka procesa Brexita i nakon odlaska Velike Britanije, partije zelenih u Evropskom parlamentu, gledano, znate da se samo posmatraju ti klubovi partija, beleže, peti su po brojnosti, dakle imaju 70 poslanika od 705. I oni su na tim poslednjim izborima, evropskim izborima za Evropski parlament, dobili zapanjujuće visoke procente glasova, značajno su povećali svoju prisutnost u Evropskom parlamentu. Tako da danas nam se čini da je Evropski parlament zeleniji nego što je ikad bio. Međutim, u periodu kada su ove partije nastajale, čak i u zapadnoj Evropi i u skandinavskim državama, one nisu dolazile do sadašnjih procenta popularnosti u biračkom telu. Koji su razlozi? Postoje dva razloga. Prvi razlog je taj što oni su u početku nosili jedan radikalni ekologistički imidž. Dakle, vrlo su bili usko koncentrisani samo na te teme koje se odnose na ekologiju i baš su bili radikalni u tom predstavljanju svojih ciljeva. A druga stvar jeste da tema životne sredine u tom periodu, dakle govorimo o 70. i početku 80. godina, nije bila toliko prepoznata kao opšti interes. Dakle, još uvek nije životna sredina bila toliko ugrožena. Jeste, videle su se određene posledice, ali svest kod ljudi nije bila, kod ljudi u tim državama, nije bila na tom nivou na kome je 90-ih i na kome je danas. Znači, pored ovoga, pored uspeha u Evropskom parlamentu, partije zelenih dobijaju poslednjih godina vrlo visoku podršku i u mnogim nacionalnim državama i nacionalnim parlamentima, i to posebno u sledećim demografskim grupama. To su visoko obrazovani, zatim bogati, mladi, etničke manjine i urbana srednja klasa. Poslednji primjer koji nam govori o ogromnom uspehu Partije zelenih u jednoj važnoj evropskoj državi jeste uspeh zelenih na parlamentarnim izborima održanim u Nemačkoj nedavno, gde su oni zabeležili nikad veći procenat glasova koje su dobili, a to je čak 15%, i bit će nezaobilazni član prilikom formiranja nemačke buduće vlade. Dakle, definitivno je primetan procvat zelenih opcija tokom posljednjih nekoliko godina. Postoje neke teorije, odnosno teze, da je taj procvat zapravo jednim delom uzrokovan i samom epidemijom i da je COVID doprineo da se stvari na toj sceni dodatno preokrenu i da zelene opcije dobiju više na značaju i dobiju više procentualno glasova. Ali te teze će se još razrađivati, tako da ne bih dalje sada govorila o tome. Kažem, za razliku od ovih građana razvijenih evropskih država, zapadne i skandinavske Evrope, koji su odavno prepoznali važnost ekoloških pitanja, to u Srbiji, nažalost, nije još uvek slučaj. To se naravno ogleda ne samo u broju mandata koji partije zelenih dobijaju na izborima, već i u nivou ekološke svesti. A jedan od suštinskih problema vezanih za Srbiju jeste nedovoljno razvijena ekološka svest. Znači, nije to što ne postoje partije, već je, ja bih rekla, veći problem taj što ne postoji ekološka svest. U jednom trenutku smo imali utisak da popularnost zelenih opcija u Srbiji raste. Pa je tako na parlamentarnim izborima koji su održani 2016. godine zelene opcije su osvojile čak 3 mandata. Kažem, jedna u okviru vladajuće koalicije i druga, jedna je osvojila 2 mandata u okviru vladajuće koalicije i druga stranka 1 mandat koja, kažem, nije bila deo vladajuće koalicije. Međutim, čak ni taj broj od 3 mandata u poređenju sa evropskim partijama koje sam malo prepominjala, to nam i dalje govori o nedovoljnoj privlačnosti ekoloških tema građanima Srbije. Kada je reč o početcima delovanja zelenih opcija u Srbiji, treba naravno istaći da je prva zelena stranka, zvala se baš tako zelena stranka, osnovana hronološki u isto vreme kada i većina partija u Srbiji, dakle 90. godine pred prve višestranačke izbore. Među osnivačima ove zelene stranke su se nalazili poznati naučnici, univerzitetski profesori, ekološki i antinuklearni aktivisti. Ova stranka se naravno našla na izbornom listiću na prvim višepartijskim parlamentarnim izborima u Srbiji. Učestvovala je i na prvim predsjedničkim izborima i oba puta je očekivano prošla nezapaženo. Jedno od objašnjenja tog izbornog neuspeha se zasniva na činjenici da je biračko telo bilo zaokupljeno pitanjem opstanka, odnosno raspada tadašnje države, tako da su sve zelene opcije, sve zelene stranke širom bivše države, dakle nisu nastale samo u Srbiji zelene stranke, odnosno zelena stranka već i u ostalim državama, sve su na tim prvim izborima zabeležile sličan rezultat, ostale su daleko, daleko ispod cenzusa. Ukoliko se posmatra samo broj partija zelenih, odnosno njihova brojnost u periodu između 1990. i 2009. kada je izvršena preregistracija stranaka na srpskoj partijskoj sceni, registrovano je zvanično više od 10 stranaka sa zelenim predznakom. Ovaj za Srbiju impozantni broj zelenih stranaka zapravo nije održavao pravu sliku, jer bi moglo da se stekne utisak da je ekološki aktivizam bio dosta rasprostranjen na domaćoj partijskoj sceni. Ovakva fragmentiranost partijske scene u tom zelenom segmentu nije, odnosno fragmentirana scena uopšte nakon kraha jednopartijskog sistema nije nikakva novost. To se desilo u gotovo svim postsocijalističkim državama koje su decenije provele u tim jednopartijskim sistemima. Pa samim tim i zelena scena, partijska scena ne zaostaje mnogo za ovom regularnom partijskom scenom u tom periodu. Dakle, zelene stranke su brzo nastajale, ali još brže nestajale. I kažem, oni koji su malo stariji sećaju se da je takva situacija bila i sa ovom običnom partijskom scenom u Srbiji u tom periodu. Postoji nekoliko razloga koji objašnjavaju neuspeh ovih partija u Srbiji, dosadašnji neuspeh. Ono što prvo pada u oči jeste, pored fragmentacije naravno, postojanje unutrašnjih konflikata, zatim nedovoljno razvijene strategije, ali i nedovoljno masovno članstvo. Rukovodstva ekoloških partija u Srbiji su zadržala stari način razmišljanja koji je preuzet iz prethodnog jednopartijskog sistema i upravo to nepriznavanje logike višepartijskog političkog sistema je jedan od razloga zašto te stranke nisu mogle da opstanu. Liderske aspiracije su se uglavnom završavale raspadom partije ili prelaskom celokupne partije u neku drugu partiju, stapanjem sa nekom drugom partijom. Međutim, kada se pogleda ta liderska scena, znači ko su bili ljudi koji su bili lideri tih partija zelenih u ovom periodu nakon njihovog osnivanja, nakon 1990. do danas, samo za ekološke partije može da se kaže da nisu imale prepoznatljivu i harizmatičnu javnu ličnost na svom čelu. Dakle, sve ostale partije su imale više ili manje poznate lidere, osim partija zelenih. Trenutno postoji nagoveštaj da se ekološki ustanak svojim kandidovanjem za izbore, na čelu ekološkog ustanka nalazi se jedna, da kažem, harizmatična ličnost u smislu dosta se već nalazi u javnosti, pa je to možda da bude jedan presedan. Ne kažem kakav će biti ishod njenog nastupa na sljedećim izborima, ali prosto deluje da su partije, odnosno pokreti sa te zelene strane, naučili lekciju da im treba jedan prepoznatljiv lider. Pa su upravo zato ovi koji su članice ovog šireg pokreta zvanog ekološki ustanak, mislim da su dobro prepoznali ko može da bude na njihovom čelu. Kažem, ne govoreći o tome kolike su zapravo realne šanse da se išta na sljedećim izborima i promeni njihovim nastupom, ali prosto to je jedan pomak. Jer, kao što rekoh malo pre, partija sa bezimenim liderom gotovo da nema šanse u bilo kojoj državi. Problem, osim u rukovodstvu, bio je i u članstvu. Dakle, zelene stranke ne mogu da budu masovne stranke, nisu bile masovne stranke. Sve nove partije, samim tim i zelene partije, nisu imale svoju određenu socijalnu osnovu, što bi se reklo, nisu imale specifične društvene grupe na koje bi mogle da računaju, odnosno na čije glasove bi mogle da računaju. I nakon izlaska iz socijalističkog uređenja, društvo u Srbiji još uvek nije osetilo rezultate tranzicije, klasnu podelu i ostale oblike socijalne diferencijacije. Pa je još jedan od razloga za neuspeh zelenih partija na izborima u Srbiji taj što su one predimenzionirale ekološka pitanja i podcenile su interese biračkog tela. Ti prvi programi ekoloških partija su uglavnom zapostavljali ona pitanja koja su bila važna tom biračkom tijelu, a to su zaposlenost, socijalna zaštita. Dakle, to su bila važna pitanja. Za razliku od zelenih partija iz zapadne i severne Evrope, koje su u isto vreme svoje biračko tijelo uspevale da motivišu pitanjima poput, koje nemaju dodirne tačke sa ekologijom, naravno, poput multikulturalizma ili nekim mnogo liberalnim pitanjima poput prava homoseksualaca. Dakle, situacija sa tim zelenim partijama u Srbiji je takva da su jedan deo njih je nesumnjivo nastao po nuždi. Ljudi su se okupili da bi rešili nekakav konkretan akutni problem u vezi sa ugrožavanjem životne sredine na terenu, dakle neki konkretan problem. A drugi deo zelene scene su učinile organizacije koje su se sve više priklanjale nečemu što se u teoriji zove korporativna ekologija. Pored toga, svega ovoga, 90. godine 20. veka u Srbiji je obeležila ekonomska i politička kriza zajedno sa ratnim sukobima na prostoru bivše Jugoslavije koji su dodatno pogoršali političko-ekonomsku situaciju u kojoj se država nalazila. Mnoštvo ozbiljnih izazova kroz koje je Srbija prolazila u to vreme nam nameću odgovor na pitanje zašto zaštita životne sredine nije bila tema koja bi privukla glasove birača. Pitanja životne sredine su zbog svega ovoga postala minorna, trećerazredna. Njihovo pokretanje je često imalo uvredljiv karakter. Dakle, zašto govoriti o životnoj sredini ako nisu podmirene osnovne potrebe građana? Stvar se nimalo nije pomerila ni posle političkih promjena koje su se odigrale nakon 5. oktobra 2000. Dakle, ove promjene nisu izvele ove zelene partije iz zone nevidljivosti, nisu ih izvele u onoj meri u kojoj nakon 2012. 16. pa i poslednje godine su one vidljivije, da kažem. Dakle, nisu odmah postale vidljive. Građani Srbije su se naravno okrenuli onom od čega su zeleni u zapadnoj Evropi bežali, od čega danas beže, a to je potrošačko društvo. I u tom kontekstu teorijski koncipirana promjena iz materialističkih u postmaterialističke vrednosti, kakva postmaterialistička vrednost naravno se doživljava životna sredina, predstavljala je jedan vid nedostižnog pa i potpuno nepotrebnog luksuza. Tako se to doživljavalo na domaćoj sceni. E sad, ono što je, kažem, jedan potpuno fascinantan podatak jeste da je u Srbiji 2009. godine pre registracije koja je tada nastupila bi postojalo 26 partija zelenih. Dakle, 26 partija zelenih zvuči kao ogroman broj. Lično sam gledala taj registar političkih stranaka i prebrojavala, dakle, sve partije koje su imale, a i navešću, one koje su izbrisane u međuvremenu, koje su imale išta zeleno u svom nazivu. Nakon preregistracije 24 takve partije su izbrisane, ostale su samo dve. Ali, zašto, kažem, ta brojka 26 zvuči da je ogromna, a treba samo pomenuti da je ukupan broj političkih stranaka u registru političkih stranaka te 2009. godine bio 600. 600 političkih partija je, dakle, formalno postojalo na sceni, pa onda ne čudi da je u tom spektru bilo i 26 partija zelenih. S tim što, kažem, apsolutno i fascinantan broj, ogroman broj zelenih opcija. U ovom trenutku, ali to će biti tema za sljedeću tribinu, ih ima zvanično u registru 5. Dakle, 2 jesu ostale nakon preregistracije i o tome ću završiti današnju tribinu. Ali samo hoću da vam pokažem koliko zapravo se toga promenilo za ovih 10-12 godina. Dakle, imamo ukupno 123 partije i 5 partija zelenih, a imali smo 600 stranaka i 26 stranaka zelenih. Zašto je došlo do preregistracije i te neke ostale momente, mogla bih o tome da govorim sljedeći put, ali samo sada se vratimo na to da vam pročitam, odnosno navedem koje su sve to partije postojale, a koje su izbrisane, i uz jednu napomenu da je velika većina ovih partija se u međuvremenu pretvorila u, da kažemo da je išla jedan korak unazad, vratila se na stadijum ekoloških pokreta, i to su lokalni ekološki pokreti od kojih mnogi i danas postoje i mnogi od njih su članovi nekih nevladinih inicijativa gdje se nalaze ne samo ekološkog usnaka nego i ostalih nevladinih inicijativa u zelenom spektru. Dakle, na tom spisku od 24 partije su se nalazile sljedeće partije: Koalicija zelenih iz Novog Sada, zatim Narodna ekološka stranka iz Vranja, zatim Nova zelena stranka iz Beograda, Socijaldemokratska partija zelenih iz Beograda, Stranka zelenih iz Beograda, Zelena stranka iz Beograda, Zelena stranka iz Vršca, zatim Hrišćansko ekološki pokret iz Beograda, Zeleni, velikim slovima iz Novog Sada, Ekološka stranka Srbije Hrast iz Barajeva, Vojvođanska zelena stranka iz Novog Sada, zatim Šumadijska zelena stranka iz Kraljeva, Ekološka stranka Vojvodina iz Subotice, Zelena partija iz Niša, Unija zelenih iz Beograda, Ekološka stranka zeleni iz Beograda. Vidite kako su kombinacije u nazivima ovih strana kad sve liče jedne na druge. Braničevska zelena stranka iz Kostolca, Nišavska zelena stranka iz Niša, Stranka zelenih iz Crvenke, Timočka zelena stranka iz Bora, Zeleni Vojvodine iz Bečeja, zatim Beogradska zelena stranka iz Beograda, Ekološka stranka iz Renjanina i Ekološki blok Vrnjačka banja. Dakle, nisam ovo slučajno rekla, vrlo je simptomatično da iz jednog grada imate 7 do 10 partija koje se slično zovu i kakav može biti efekat i izborni uspeh ovakvih identičnih partija ukoliko, prosto je bilo razumljivo zašto nisu imale uspeha u tom periodu, jer su im se ponavljali programi i same, mislim da, a zapravo je bilo jako lako skupiti potpise i osnovati stranku, pa su zato se i mnogo lakše nego danas osnivale stranke. Ali, kažem, to je neka druga tema. Nakon ove čuvene preregistracije, na partijskoj sceni Srbije su ostale samo dve stranke sa zelenim predznakom. Dakle, 2010. imamo dve stranke. Jedna je Novopazarska zelena ekološka partija Zeleni, druga stranka je Zeleni Srbije. Od njih dve danas postoji, formalno postoji samo ova druga, dakle Zeleni Srbije. Vidjet ćemo šta se dogodilo sa ovom Novopazarskom zelenom ekološkom strankom. Ali ono što se za nju može reći, da je u tom periodu, dakle tokom 2010. i sljedećih godina imala razrađen program koji je zasnovan na principima savremene zaštite životne sredine, dok su Zeleni Srbije metode svog delovanja u tom periodu videli na neki drugi način, u pokretanju medijskih, pojavljivanju u medijima, pokretanju građanskih inicijativa, pa tek onda u izbornim aktivnostima, tako da su se Zeleni Srbije u tom periodu više ponašali kao pokret nego kao partija, nego kao politička partija. Jezgro stranke Zeleni Srbije je osnovano 2007. godine, ali tek stranka suštinski je zapravo počela da funkcioniše tek 2010. kada je počela da okuplja oko sebe i druge ekološke pokrete i nevladine organizacije. To je upravo ta stranka koja je, Zeleni Srbije su stranka koja je trenutno jedina stranka u parlamentu, koja se nalazi na listi sa Socijalističkom partijom Srbije. Dakle, bili su i 2016. ali i trenutno 2020. Imali su 2 mandata, sad imaju 1 mandat. Kada otvorimo njen program, u oči upada da su istaknute dobro poznate ideje zelene ideologije, kao što su zaštita životne sredine, obnovljiva i efikasna energija, koja naravno nije nuklearna, zatim zdravlje i čistoća. Ako se pogledaju i ostali ciljevi koje ova stranka navodi u svom programu, nju bismo mogli da svrstamo u umerenu levicu ili socijaldemokratiju. Zato što se u ekonomiji piše da se zalažu za rad i zapošljavanje, privredni rast, borbu protiv korupcije, protiv siromaštva, zatim javno-privatno partnerstvo, progresivno oporezivanje i privatizaciju. Tome ide u prilog činjenica da se Zeleni Srbije deklarišu kao pro-EU stranka, kojoj je cilj vladavina prava, demokratija i ljudska prava, kao i sprečavanje svih oblika diskriminacije. Zelena ekološka partija Zeleni, dakle druga je partija koja je preostala nakon preregistracije, i u članu 1 njenog statuta se kaže da je ona ekološka, socijaldemokratska, građanska i humanistička stranka. Dakle, već u startu se određuje kao socijaldemokratska, bez razmišljanja da mi mozgamo u koju ćemo opciju da je svrstamo. Isto kao Zeleni Srbije, i ova partija ima pored ekoloških i druge ciljeve, kao što su parlamentarizam, pravna i socijalna država, decentralizacija. I Ono što povezuje zapravo ove dve partije jeste nešto što se zove Ujedinjeni zeleni front. Predsjednici ove dve partije, Zelenih Srbije i Zelene ekološke partije Zeleni iz Novog Pazara, Ivan Karić i Dejan Bulatović, su oktobra 2016. godine potpisali deklaraciju o uspostavljanju Ujedinjenog zelenog fronta. Ovaj dogovor je zamišljen tako da predstavlja najznačajniji zeleni politički dokument i osnov za delovanje svih zelenih opcija u Srbiji. I upravo je Ujedinjeni zeleni front zamišljen da funkcioniše kao nevladina organizacija. Ali desilo se ono što se obično dešava kada se napravi nekakav dogovor, to je da je jedna od članica, Zelena ekološka partija Zeleni, pred predsjedničke izbore 2017. godine je istupila iz Ujedinjenog zelenog fronta zato što nije htjela da podrži kandidaturu Aleksandra Vučića, zašto se druga članica ovog fronta zalagala. Nakon toga je usledila preregistracija Zelene ekološke stranke Zeleni i od nje je formirana Stranka slobode i pravde. Dotadašnji predsjednik Dejan Bulatović je postao potpredsjednika, na čelu nekadašnje partije Zelenih, odnosno Stranke slobode i pravde, je došao Dragan Đilas. Dakle, formalno pravno ova stranka kao Stranka Zelenih ne postoji. Ovdje bih se danas zaustavila i sljedeći put ću govoriti o ostale četiri partije, pošto su Zeleni Srbije, kažem, ostali kao jedina preostala partija. Ostale četiri stranke iz registra, kao i analizirajući sve pojedinačne parlamentarne i predsjedničke izbore od 1990. do 2020. i učešće svih zelenih opcija na tim izborima. Do tada, prijatno.